glazba je vječna i ona nas spaja gdje god se nalazi. Uz Božićne pjesme svijet se nekako čini ljepšim mjestom za život. Poklanjamo vam ovaj koncert kao najraspjevaniji Božićni dar. Uvodna skladba bila je Zdravo djevice. Nastavljamo u Božićnom duhu ovim redoslijedom. Svi na zemlji, veseli. Thank you.
svi znamo nema svakog od našom ljudskom vijeku. Znači da to život nikad nismo sami, nego da je Bog uvijek s nama. Zato, jer Božić će dan pobjede čovjeka nad nečovjekom, pobjede mira nad radom, pobjede praštva nad osvatom, pobjede ljubavi nad mržnjom, pobjede nadje nad očima. Ovih dana posebno se sjećamo važne djece Marije, koja je nosila Božji dan svoje utrobe i Božjeg sina i znala je da u njemu sve ima i zato se nije bojala. Ne bojimo se njih danas. I Marija je imala puno problema, živjela u osporicima prilikama života, ali je srce bilo radosno jer je nosila poraženog sina koji je bio živ i dokaz da je Bog nježan, dobrostiv i čovjek. Danas i nas obasjava Božja svjetlost. Obasjava nas upravo zato što znamo da smo na nebu, a kad slabi ne znamo, možda sami danas i velikog strahu i sigurnosti je uzrokovan. Pritisnuti smo poteškoćama života od Marijskog, ali znamo Bog nas ljubi. Obasjani smo Božji i osnaženi ljubavlju djetetom Isusu. Danas shvaćamo da što smo manji, to nam je Bog bliži. Što smo slabiji, to nas više Bog pohađa svojom snagom. Što se više u strahu osjećamo kratko bespomoćni, to je Bog prisutni na nama. I što smo potrebiti njegova smjela, bio je ovo Fra Danijel Nikolić, inače
Okay.